I tako je naš Zokander odlučio ponovno ići za predsjednika države, što naravno nije iznenađenje. Naime, on 5 godina ne radi ništa osim što se zabavlja, hoda po kojekakvim zagrebačkim restoranima, klubovima Dragana Kovačevića, svako malo izazove incident pa se to prenosi, jer da je neki Zokander koji nije predsjednik države, nikoga ne bi spominjao, ni iznosio detalje. Svađe, sukobi, natezanja, čovjek je takav karakter i njemu se sviđa da ga ponovno biraju. Naime, on, recimo, je prije neki dan išao na nogometnu utakmicu Hrvatske i Italije, uzeo predsjednički avion i poveo svoju ženu. Naprimjer, ja 17 godina ne radim, imam 10 najgledanijih emisija, imam nagradu za TV reportera godine, o raznim dokumentarcima i kolumnistici i sličnom neću ni pričati, a on ide se hobirati u Njemačku, vodi ženu koja možda i ne voli nogomet i nikad ga ne gleda. Dakle, to sumnjam da je protokolarna dužnost. Ja mogu razumjeti, on je išao u Madrid. Tamo su ga stavili u magareću klupu, niko s njim nije htio razgovarati, nikomu nije htio pružiti ruku jer je putinofil. I on je tamo po službenoj dužnosti, je li, ipak bio pozvan, ne znam više jel to su bile zemlje članice NATO-a ili tako nešto, i poveo sa sobom svoju ženu i drugi su vodili žene. Dakle, protokolarno je kad Macron, na primjer, ide, onda vodi onu svoju i ne znam, drugi predsjednici svoje, jel? Mi govorimo, dakle, o protokolarnim obavezama. Ali gledanje nogometa nije i ne može biti protokolarna obaveza i ozbiljno sumnjam da je predsjednik Njemačke ili premijer Njemačke njega pozvao na stadion protokolarno da bi on gledao nogomet sa svojom ženom, kao što je napravio i predsjednik Sabora dovevši svoje dijete, i to je već drugi puta jer je neko dijete, ne znam je li to isti, vodio na finale Wimbledona. O tome se radi. Dakle, oni imaju slast i mast. On svoju plaću ne troši, njega časte, njega vodaju, jeli? On se zabavlja. Pitanje je, bilo bi zgodno vidjeti, jel on dobio kakvu kartu na dar od Njemaca ili je kupio sam. Pa vi se sjećate slučaja naše Kolindice koja u Rusiji kaže kupila kartu pa išla gledat nogometnu utakmicu, a već je gledala jednu. Pa kaže, ona je sama to kupila. Jesi, Seko, sama kupila, ali ti si štićena osoba. Oko tebe je bilo 4-5 tjelohranitelja. Ko je njima platio karte, ko je platio hotel, čime su došli u Rusiju. Dakle, oni se iživljavaju i troše naše pare. Ali bez obzira na to, ja znam puno neuravnoteženih ljudi koji su uvjereni da je naš Zokander borac protiv establishmenta, političkog establishmenta. On to nije jer on je establishment. Od vremena njegovog djede partizana do tate niže rangiranog komunista, do sebe sama, pa i do starijeg sina koji je sad već direktor iako nije uspio završiti nikakve škole i tako dalje. Dakle, mi govorimo o četvrtoj generaciji kojekakvih partizana i komunista koji nama vladaju. I oni će i dalje vladati jer su svi isti. O tome se radi. Može li netko pobijediti Zokandera? Nemam pojma. Treba vidjeti što će napraviti ADZ i koga će staviti. Neki teoretiziraju da bi to trebala biti žena, ne znam zašto bi trebala biti žena koja će njega pobijediti, ne znam zašto bi žena njega pobijedila. Možda ga baš treba pobijediti netko koji je penicilin za njega, za njegovu neurotično, za njegovu dreku viku. Jer oprostite, dame i gospodo, on je razbucao hrvatski politički prostor, što je možda i dobro, ali tako što je dokazao da je sustav nakaradan, da sustav sam sebe jede. Mi zapravo ne znamo, jedino što je Ustavni sud njemu zabranio, da on na izborima se kandidira i tako dalje. Ali u stvarnosti mi nismo stekli dojam
da taj sustav zna kako postupati. Taj sustav mora biti posložen tako da piše crno na bijelo. Dok si predsjednik države, ne možeš se kandidirati na izborima, na parlamentarnim izborima i nakon toga doviđenja. A ako se želiš kandidirati, moraš podnijeti ostavku na mjesto predsjednika države i lakati i ugodna noć. O tome se radi. Problem je, nažalost, u tome, vidite što ja sad govorim. Dakle, sve druge stranke, da se kandidiraju, Možemo, Domovinski pokret, niko od njih nema nikakvih šansi dobiti izbore. Jedino što se pričalo jedno vrijeme, da bi Anušić, jel Ivan Anušić, ministar obrane, to mogao, naime, blizak je Domovinskom pokretu, a u ADZ-u je, pa bi onda mogao dobiti glasove i ADZ-a, koji je u ovom trenutku demokršćanska stranka centra, i malo ovih desnih glasača koji bi mu dali glas, jer je ratni heroj i tako dalje, jer je nekad bio i u HSP-u i drži ne daj. Dakle, on bi možda mogao imati šansi protiv našeg Zokandera. Dobro, možda se dogodi neko iznenađenje, možda se pojavi netko, sumnjam da gospođa Selak, sekca brace Selaka, odnosno Raspudića, može nešto napraviti, može pričati. Ona je razbucala činjenica je čuprijaše, ona je njezin Raspudić, jer koliko god su kvarni, koliko god gledaju samo svoj interes, oni su obrazovaniji i pametniji od ostalih čuprijaša, zato su ih do te mjere izvozali, čak nametnuli priču koja možda uopće nije istinita, da su na europarlamentarnim izborima propali samo zato što su braco i seka Raspudići napustili stranku. Drugi, kažem, ne vidim ko bi se sad tu mogao kandidirati, ali treba pričekati jedno određeno vrijeme pa vidjeti. Jedno je sasvim sigurno, dakle, Zokander pikira na novih 5 godina uživanja po zagrebačkim restoranima, jedenja škampi, oborite ribe, pijenja prekrasnih buteljiranih vina, putovanja koje kuda, korištenja predsjedničkog aviona, brodova i tako dalje, gdje ga se vozalo na sve strane po cijeloj Europi i svijetu, a on je uživao. I zaista, pitanje je, čovjek koji nema ni dana radnog staža, šta bi bilo da mora negdje ići raditi, ne bi imao pojma. Ali, pretpostavljam da kad si jednom predsjednik, dobiješ i neku predsjedničku mirovinu, on će, ako izgubi izbore, biti štićena osoba, ta mirovina sigurno neće biti 3 kune, a mi ostali, tamburaši, bjednici, niko i ništa, stoka sitnog zuba, mi smo tu krave muzare, mi punimo državni proračun i glasamo uvijek za iste. A ja vam ovom prilikom govorim ono što vam uvijek govorim, gledajte moj YouTube kanal, on ide dobro, ide kvalitetno, ljudi gledaju, ljude zanima. Volio bih da mogu malo i proširiti posao, volio bih da mi se javi neki menadžer da proba malo uložiti u mene i tako dalje. Ali ako i neće, naime, to je politika, ja sam već rekao, ljudi ne razumiju. Ja nisam influencer, ja ne reklamiram plastične šlape za kupanje. To je politika, a tu vjerujem da bi neki našli interes, samo je pitanje koji bi to bili. Patreon, to sam 100 puta rekao, imate dijelove mog prvog romana, nikad objavljenog, pa čitajte. Imate Mučaču channel, 9 emisija izašlo van, pa gledajte. I vidite što je profesionalizam i vidite što je rad. Naravno, imate ih na tisuće iskompleksiranih, bolesnih neradnika koji u 9 ujutro su spremni paradirati po tuđim kanalima i tvrditi da je ovo nerad. Pa sjedni kume, dragi, umjesto mene, pa pričaj 15 minuta da vidiš kakav je to nerad. Ali molim te, nemoj mi mavati smrdljivim, neopranim nožetinama po mom kanalu. I to što sam vas bacio, kaže,
Bacio me. Pa bacio sam te, čoveče Boži, pa nećeš ti od mojeg kanala raditi psihijatrijsku kliniku. A ima fenomenalnih ljudi koji me daruju svojim sitnim donacijama, ja sam im iznimno zahvalan. To je dokaz vrijednosti, to je dokaz truda, to je dokaz rada. Ti ljudi mene drže na površini vode, jer bez njih ne bi imalo smisla ovo raditi.